pripremio sam se sjajno, očekujem puno od sebe, vjerujem da mogu pobijediti, a vjerujem da je to samo prvi korak u jednoj novoj priči gdje bi trebao odboksati još neki ozbiljni dobri večer. Babiću je navodno službeno ponuđen meč sa vama i on se nekako iz svega toga ismijava. Šta vi mislite o tome? Ja ću još da ga mogu razumjeti. Nije uobičajeno da neko sa 52 godine dolazi ponovo u ring. Prije dvije godine kada je Mike Tyson objavio da će doći u ring, djelovalo je čudno. Mnogi su bili iznenađeni. Isto važi i za mene. Mnogi su u nevjerici što ja uopće, što mi to treba, da li je to moguće. Vjerujem u sebe, vjerujem da u ovim godinu imam šta pokazati u ringu, u petu ću to provjeriti. Da kažem, u pravo, ono, u živo. Sa čovjekom koji je upola mlađi od mene, a onda upravo ta generacija mojih boksača, i Tyson, i Holyfield, Rahman, Lennox, tko god, tu su, treniraju, čini mi se da možemo napraviti dobar show program, da možemo napraviti dobre mečeve i siguran sam da se spreman za tako nešto. Holyfield u subotu ulazi u ring protiv MMA borca, isto bivšeg borca, to su dva veterana, šta očekujete od toga? Očekujem dobru i jaku borbu. Holyfield je uvijek bio sjajan.